Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Mario, ja sam vlasnik Aure Centra za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. Ono što ću vam danas pokazati, biti će vježbe za teniski lakat. Dakle, govorim o onom vrsti oboljenja kada mi imamo original problem ovdje negdje sa vanjske strane lakta i nama se tegobe prebacuju otprilike ovdje na podlakticu. I on kao takav se naziva i lateralni epikondilitis i ono što je meni jako bitno za reći prije bilo kakvog vježbanja, dakle kod bolesti teniskog lakta, vi kao takvi se trebate posavjetovati naravno sa stručnjacima, jer ono što ja preporučujem svojim pacijentima, dok god su nama bolovi veliki, dok su god te gobe velike, mi zapravo ne bi smjeli raditi vježbe, osim onome malom mini naravno dijelu. Većinu vježbi ostavljamo za onda kad su nama te gobe puno manje u svojoj problematici. Zato ću vam danas pokazati nekakve osnovne vježbe za teniski lakat i one koje bi trebali raditi kad su vama tegobe u puno minimalnim obliku. Ajmo, krenimo vježbati. Evo, krećemo raditi vježbe naravno za sami teniski lakat i za ove vježbe danas ću vam koristiti jedan ručnik koji svako ima naravno kod kuće i rekli smo bitno nam je reći za sami teniski lakat da isto tako vježbe radimo kad su nama tegobe na nekakvom minimumu i mi želimo se čim prije oporaviti i vratiti u normalnu funkciju. Dakle, uzmite jedan manji ili srednji ručnik, presavite ga nekoliko puta, ovako presavijemo ga jednom i onda ćemo ga presaviti dakle još jednom. Tako da dobijemo jednu poziciju, dakle u par slojeva samoga naravno ručnika i onda će ga još u sredini presaviti još jednom. I ono što sad mi želimo napraviti, dakle rekli smo da imamo tegobe ovdje uprilike u laktu i nama se tegobe ovdje šire u podlaktici i prema naravno ručnom zglobu. Ono što je nama jako bitno, dakle sve ove mišiće moramo ih bitno razjačati, moramo ih rastegnuti i mi kao takvi da kasnije puno jednostavnije funkcioniramo. I sad imamo otprilike jedan ovakav ručnik i vi ćete uzeti, dlan ćete okrenuti ovako prema gore, uzet ćete ručnik i stavit ćete ga u dlan. I ono što je sad nama jako bitno, dakle, lakat nam je u nekakvoj ravnoj poziciji, uzimat ćemo šaku prste i jako stisnuti koliko možemo, naravno, sam ručnik i onda ćemo otpustiti dlan, naravno, prema dolje. Dakle, ovo nam je vježba isto tako koje možemo raditi desetak puta ili, naravno, koliko možete. Dakle, skupimo opet, stisnemo ručnik i vratimo ga nazad. Dakle, to je dva. Dakle, isto opet. Stisnemo koliko možemo i vratimo se nazad, to je 3, idemo još jednom, stisnemo koliko možemo, to je nazad 4, i isto tako stisnemo koliko možemo, to je nazad 5. Dakle, rekli smo ovu vježbu radimo desetak puta, dakle postavimo ručnik u šaku i radimo ovo, i sad poslije svega toga uzmemo, malo odmorimo ruku, naravno koliko nam treba, i nama sljedeće nam je jako bitno da ručnik, ovako ga ponovo ga vratimo u onu poziciju prije toga, uhvatimo sa oba dvije ruke ručnik i sad ćemo rotirati naš ručnik, jedan dlan će ići naprijed, jedan dlan će ići nazad. Dakle, uzmemo ručnik, okrećemo ga jedan, pa u drugu stranu dva, pa u drugu stranu tri, pa u drugu stranu četiri, ajmo još jednom, pet, naravno koliko idemo? 6, 7, 8, 9, 10. Dakle, shvatili smo ovu vježbu. Dakle, uhvatimo ručnik jako čvrsto, okrećemo ga naravno u onu poziciju koja je njemu naravno omogućena. Isto tako radimo desetak puta, a kasnije u životu vi to možete naravno raditi i puno više kako se vaša situacija bude stabilizirala i bude u redu. Ove sljedeće vježbe što ću vam pokazati će danas isto tako biti sa ručnikom, međutim ukoliko budete imali mogućnost, vi kasnije uzmite si mali utek, možda od 1 kg, pa ćete ga kasnije s njim isto tako puno jednostavnije raditi. Isto tako uzet ćemo sad ovaj ručnik, presavit ćemo ga ovako opet na ovu poziciju, uhvatit ćemo sami ručnik otprilike u ovu poziciju. I ono što ćemo sada raditi, dakle, dlan ćemo okretati prema gore, i vraćamo nazad u početnu poziciju, to je 1, isto tako, 2, isto nam je bitno da naravno lakat bude što je u mirnijoj poziciji, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, još 1, 10. Dakle, rekli smo, ove vježbe se mogu raditi sa ručnikom jer on ima jako malu težinu, međutim kasnije za napredne faze slobodno uzmite, dakle, mali uteg, isto ga možete tako staviti u dlan šake i sa malim utegom možete okretati i vraćati naravno u početnu poziciju. Dakle, to nam je ta vježba. Druga vježba, isto tako zamislimo, danas ćemo isto tako raditi sa ručnikom, ali isto možete imati mali uteg, naravno u ruci, i što nam je isto tako bitno. Dakle, ovaj lakat držimo isto u ravnoj poziciji i uzimamo ručnik i dižemo ga prema gore i spuštamo ga prema dolje. Ajmo još jedno. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i još 1, 10. Isto tako, nakon svake vježbe, ukoliko se osjećamo umornim u samoj ruci, malo se odmarimo, sekundu, dvije, pola minute, minutu, nema veze, odmorimo ruku i onda možemo dalje raditi sa sljedećom vježbom. Dakle, isto tako zamislimo da možemo raditi na početku sa ručnikom, a kasnije ćemo to naravno raditi sa malim utokom ukoliko ga imamo. Ovaj puta ćemo okraniti dlan ovako prema dakle, dole, isto ćemo uzeti taj ručnik i dizat ćemo ga ovaj puta gore koliko idemo. Ovako, jedan, dakle, dva, za lakše da vidimo ovako, to možemo iz ove pozicije. Tri, četiri, naravno, pet, šest, sedam, osam, 9 i naravno još 1, 10. Odmorimo, dakle, podlakticu. Rekli smo, dakle, ove zadnje vježbe možemo naravno raditi sa utegom u ruci i još ću vam jednu vježbu za danas na kraju krajeva pokazati. Dakle, isto tako, uzmemo dlan kao takav u ručnik. Zapravo ručnik stavimo naravno u dlan i onda mičemo ovaj dio šake što je više moguće u lijevu i u desnu stranu. Dakle, lakat nam je ravno, možemo ga pričvrstiti. Dakle, mičemo jednu stranu, mi ćemo drugu stranu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i još 1, 10. Ovo su, dakle, vježbe za sami teniski lakat, možemo ga naravno raditi sa ručnikom i vi kao takvi redovito radite vježbe, rekli smo kad su vama te faze bolesti puno manje i puno intenzivnije jer ćete se sa ovim vježbama puno prije vratiti u nekakvu normalnu fazu, dakle, oporavka od vašeg oboljenja što se samog teniskog lakta tiče. Hvala lijepo što pratite Aura Centar YouTube kanal. Do druge teme, do druge vježbe, lijepi udan pozdrav!